stigli smo u ekskluzivni butik. E, moja haljina, cijelo vrijeme mi pričaš imaš lijepu haljinu, da. To je upravo haljina nabavljena ovdje. A radila ju je dizajnerica Melisada Jureša koja je s nama, a mi smo u Mystic ekskluzivu. Ovdje je sve tako krasno i mistično, sav naziv stvarno očarava ovo mjesto. Draga Melisada, dobar dan. Dobar dan i vama. Melisada, nedavno smo bili prisutni na vašoj reviji gdje ste slavili 30 godina rada. Revija je bila impozantna, čestitke na dugogodišnjem radu. Šta nam možete reći ovako sad dok su se slegli svi dojmovi nakon revije, kako je to prošlo? Revija je zaista bila dobro posjećena, sve je odrađeno kako treba. Jako sam ponosna na sve, puno je rada i truda uloženo u sve to. Trebate vi sve to napraviti, sve organizirati. 30 godina rada je veliki jedan period. Na reviji je bilo puno poznatih, bilo je i nekoliko misica. Znam da ste radili nekoliko haljina za svjetske izbore misica. Možete nam reći kakve su to bile haljine? Da, to su bile haljine koje su išle na svjetski izbor, na svjetsku scenu. To je bila jedna nacionalna haljina koja je bila sa ornamentima zlatoveza. To vam je upravo ta haljina koju vidite na fotografiji. To je zlatovez, 800 bisera ušivenih ručno u tu haljinu. Onda sam radila još Jadransku sirenu, koja je isto išla na svjetski izbor. Koji su trendovi sad za svečane prilike dolazi, doba svakakvih svečanosti? Ima li neki trend, neke boje ili nešto što je nosivo za jesen? Pa uvijek postoje trendovi, ali uvijek postoje i ljudi koji ne prate trendove, nego gledaju šta njima odgovara. Znači ja se ne baziram samo na trend, nego gledam da haljinu prilagodim klijentu. Ovdje ste mi povadili nekoliko haljina, ali niste bili zadovoljni dok nisam probala ovu. I hvala vam lijepa, stvarno je haljina prekrasna. Nema da su svi rekli prekrasna haljina. Nema na čemu, haljina zaista lijepo stoji. Ja mislim da sam pogodila model koji vam odgovara i boji kose i boji očiju i naravno vašem stasu. Spomenuli smo vjenčanja, jer su mladenke jako zahtjevne, a vidio sam da imate ovdje i muška odijela, to znači da možete zapravo opremiti kompletne svatove. Da, mi imamo zaista ovdje u salonu za cijelu obitelj, znači možete obući od djece do odraslih. Imamo muška odijela, imamo prodaju i najam, mi smo jedini, ja mislim, u Hrvatskoj koji imaju prodaju i najam muških odijela. Imamo često klijenata koji dolaze sa svih strana. Vjenčanice isto tako. Mladenke su uvijek zahtjevne, ali ja volim raditi za mladenke. To je moj omiljeni dio posla. Helena, a kakav je tvoj moder izličaj? Pa u principu ja najviše volim klasiku. Volim te nekakve klasične modele, a jako mi lijepo stoje šljokice. Haljinu odlučila onda? Crvena boja nekako meni uvijek pristaje i mislim da mi jako dobro stoji, pa sam se nekako odlučila za tu crvenu varijantu. Helena, odabrala si haljinu i sad možemo dalje. Možemo. Dragi gledatelji, ovo je bilo sve iz Mystic ekskluziva u Dugom Selu.